pomiriše, ko samo miriše na tako. Ove smo krenuli. Da mi je novčić za svaki put kad mi se ovo dogodilo, znala bi brojati do... Ali to je sad već viša matematika. Ovdje sam da vam predstavim nešto novo na tržištu. Zove se miris. Da, miris. Jeste li čuli za miris? Znate ono kad pitate baku što se to fino čuje u kuhinji? E pa to su vam oni zvukovi koje čuje samo vaš nos. Ali pustimo sada mirise. Ali ne doslovno. Dragi moji, jeste li ikada dobili kompliment da mirišete kao bankovna kartica? Nešto što je do jučer bio otrcani komentar, sada, zahvaljujući novoj Adiko mirisnoj kartici, možete smatrati komplimentom. Ali kako je uopće moguće da bankovna kartica miriše? Mirisna kartica plod je dugogodišnjeg rada naših najboljih znanstvenika koji su konačno uspjeli spojiti gen debitne kartice i jagode. To je ujedno bio drugi i puno uspješniji pokušaj od onog kad smo pokušali spojiti gen kartice i pčele, zbog čega nam je nekoliko tisuća kartica odletjelo u nepoznatom smjeru. Pst, ako ih vidite, odmah nam javite dole u komentar. Nove Adiko kartice uzgajaju se u potpuno prirodnim uvjetima na domaćim plantažama bankovnih kartica bez primjene pesticida. Uz sve to, kartica je prirodno konzervirana, tako da ju uopće ne morate držati u hladnjaku. Osim ukoliko je ne želite sakriti od ostalih ukućana onih dana u mjesecu, kad stigne plaća. Jeste li se ikada zapitali kako bi vam mirisna kartica mogla pomoći u svakodnevnom životu? Kad vam prijateljice nenajavljeno navrate na kavu, stavite svoju Adiko karticu na stol i svi će misliti da ste pospremali čitavog vikenda. Na povratku iz teretane objesite karticu oko vrata i vaš dragi će biti uvjeren da ste se tuširale nakon treninga. Ishlapio vam je Borić u autu, umjesto njega objesite vašu Adiko karticu. I zapamtite, nove Adiko kartice mogu apsolutno sve što mogu sve druge najkvalitetnije kartice na svijetu. I uz to mogu čitavo vrijeme mirisati na jagode. Da, kartice mirišu na jagode, nije šala. Zato bez obzira što ste kupili, svi će se okretati za vama kad dođete na red za plaćanje.